أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وسلم تسليما كثيرا نكا نزم الأهوال زهوال الله سبحانه وتعالى إنك سلوات السلام نالله وقصانيك ميلانيك محمد صلى الله تعالى عليه وسلم na njegove časne ashabe i sve one koji slijede njihov put do sudnjega dana. Hvala Allahu Đelešanuhu na svim blagodatima, a posebno mu hvala na blagodati Islama i Imana. Poštovana braćo, cijenjene sestre, večeras, kao što je najavljeno, uz Allahovu dozvolu i pomoć govorit ćemo o temi cilj i ambicije u životu jednog muslimana. Odnosno, govorit ćemo o tome šta su to sve ciljevi u životu jednog muslimana i kakve ambicije treba da ima jedan produktivan musliman. Život koji nam je Allah subhanahu wa ta'ala podario je jedna velika blagodat. Blagodat, jedna, možemo slobodno kazati, jedna od najvećih blagodati prema čovjeku. I zato musliman, onaj koji je razumom obdaren, a svi ljudi su obdareni razumom, treba da razmišlja o svome životu. Treba da razmišlja o tome zašto ga Allah subhanahu wa ta'ala stvorio. Treba da razmišlja kako svoj život provesti, kako ga najbolje iskoristiti. Ako ne razmišljamo o tome, ako smo pustili da naš život ide jednom svojom kolotečinom, i ako nemamo organizirano vrijeme u životu, nemamo ciljeve u svome životu, onda mi na neki način upropaštavamo svoj život i ne iskorištavamo ga onako kako Allah subhanahu wa ta'ala traži od nas, pa makar bili muslimani. Ja prije svega govorim ovdje o tome kako jedan musliman treba da organizira svoje vrijeme, odnosno kako da postavi svoje ciljeve u životu, šta su to njegovi ciljevi i kako ih poredati po prioritetima. Ovo moramo znati da bi svoj život, kažem, iskoristili ono maksimalno u dobru i da bi postigli sreću oba svijeta. Da bi postigli sreću oba svijeta. Rahatluk u životu i na dunjaluku i vječnu sreću na ahiretu. Zato život bez cilja je život bez smisla. Ako čovjek nema cilja u životu, njegov život nema smisla. I to vam isto kao, recimo, čovjek kada studira ili nešto radi, ako nema krajnji cilj, jel od tog studiranja ili od tog posla, taj njegov posao je besmislen. Znači, čovjek ima razloge svoga postojanja. Nama je to poznato kao muslimanima. Mi nismo stvoreni ovdje bez razloga. Kao što kaže Allah subhanahu wa ta'ala, a'udhu billahi min shaitan rajim, أَفَحَسِبْتُمْ أَنَّمَا خَلَقْنَاكُمْ عَبَثًا وَأَنَّكُمْ إِلَيْنَا لَا تُرْجَعُونَ. Zar vi mislite da smo vas mi uzalud stvorili i da se nama nećete vratiti? Ovaj ajet, kratki ajet, mnogo nam govori. Mnogo nam govori. Allah subhanahu wa ta'ala nas podsjeća da nismo uzalud stvoreni i podsjeća nas na jednu veliku istinu, a to je da ćemo se Allahu vratiti. E sad ovdje postavlja se jedno pitanje, je li da li musliman, ako bi upitali muslimana ili napravili anketu među muslimanima i pitali šta je cilj u tvome životu, mnogi bi identično odgovorili. Šta je cilj u životu jednog, šta je cilj, krajnji cilj, je li u životu jednog muslimana? Hoćemo među ovom anketu napraviti. Šta je cilj u životu, krajnji cilj u životu jednog muslimana? Džennet. Ne bih kazati džennet. Da postigne džennet, ali to je na ahiretu. Džennet je na ahiretu. Da umremo kao muslimani. Lijepa završnica. Vidimo da imamo različite odgovore. Različite odgovore. Šta je glavni cilj jednog muslimana u životu na dunjaluku? Allahovo zadovoljstvo. Ovo su malo bliži odgovori. Jeste, odnosno da ostvari taj stupanj ubudijeta,
znači da postane istinski i pravi Allahov rob u smislu da mu se pokorava u svemu onome što mu naređuje i da ostavlja ili izbjegava sve ono što, jeli, što mu Allah zabranjuje. E to je taj stepen ubudijeta, odnosno da čovjek, da postanemo pravi istinski Allahovi robovi. E sad, pored tog glavnog cilja, smije li musliman imati neke druge ciljeve u životu? Smije. Smije imati druge ciljeve koji su čisto dunjalučki, odnosno dunjalučke prirode. Smije li imati cilj da, da se, da završi dobru školu, da se školuje, da postane učen? Ne mislim o vjerskim naukama, mislim o svjetovnim. Smije li imati cilj da postane doktor? Postane inženjer? Smije li imati cilj da se oženi, da ima djecu? Da, da postane lider muslimana? Smije li imati cilj? Smije. Smije li ne smije? Smije. Smije li imati cilj da postane bogat, milijarder? Može to biti cilj? Ili je to dunjaluk? Pa dobro, nije sad bitno. Bitno je da ima cilj da postane bogat. Ja hoću da, da razvijem biznis i da postanem bogat musliman. To je moj, jedan od mojih ciljeva. Smijemo, smiju, sve su to, da kažemo, legalni ciljevi u životu jednog muslimana. Zašto ovo spominjem? Zato što mnogi muslimani misle da je, da je samo legitimni cilj u životu muslimana da, je, da Allah bude zadovoljan sa njim ili da, da ibadet čini. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. A džine i ljude sam stvorio samo da mi ibadet čini. I onda musliman shvati da on treba da što više klanja, što više uči Kur'an, da klanja noćni namaz, da posti, da dijeli sadaku. Ako tako shvati ubudijet, onda je to pogrešno. Pogrešno. Mi cijeli svoj život trebamo učiniti ibadetom. Ne samo, ne samo ono vrijeme koje provedemo u onom klasičnom ibadetu, u namazu, postu, učenju Kur'ana. Zato je bitno da znamo, jeli, da u ljudskom životu, u životu jednog muslimana postoje različiti ciljevi. Različiti ciljevi ili različite vrste ciljeva. Postoje i ovo dunjalučki, postoje i ahiretski, i ovo dunjalučki i ahiretski ciljevi. Ali su oni usko povezani. Ovo dunjalučki ciljevi su usko povezani sa ahiretskim. Zbog čega? Zato što musliman sve što radi u životu ima svoje, svoju svrhu, svoj smisao. Ima zašto to radi. Zato islamski učenjaci i oni koji, jeli, koji se bave prije svega ljudskim životom sa aspekta islamskog učenja, jeli, dijele ciljeve u životu jednog muslimana na tri vrste. Tri vrste su ciljeva. Prvo, ima onaj najveći cilj, uzvišeni cilj. A to je ovaj cilj koji smo malo prije spominjali. Ubudijet. Da ostvariš u svome životu taj stupanj ubudijeta u smislu da si, da si iskreni i pravi Allahov rob. Šta to znači? To znači da, da si potpuno pokoran Allahu subhanahu wa ta'ala. Sve dok nismo potpuno pokorni u izvršavanju naređenog i ostavljanju zabranjenog, nismo dostigli taj vrhunac ubudijeta. Nismo oni pravi istinski Allahovi robovi. Koliko god ima manjkovosti u tom našem ubudijetu, toliko smo dalje od tog, jeli, vrha. Znači, taj glavni cilj, najveći cilj jeste da učinimo svoj život ibadetom i da budemo istinski Allahovi robovi. I svi drugi ciljevi su potčinjeni ovom cilju i oni su u službi ovog cilja. E sad se vraćamo na one ciljeve, smije li biti uspješan doktor, inženjer, smije li biti uspješan biznismen, lider i tako dalje. Smijemo, čak je to preporučeno, ako to, ako te ciljeve u životu podredimo ovom cilju, cilju ubudijeta, cilju da budemo istinski Allahovi robovi. Je li vam jasno ovo do sad? Jeste? Znači, ako sve te ciljeve, pa i ženitba, pa i posao, znači nije zabranjeno u islamu da čovjek traži posao, da traži bolji posao nego što ima. Slaba mu plata i traži bolji posao. Ne smijemo ga optužiti da je dunjalučar, jer mi odmah kažemo dunjalučar. Ili vidimo brata pokrenu neki biznis i dobro zarađuje, kaže, uzeo ga dunjaluk, propao je, gotovo, on još i klanja i posti, uči Kur'an, ne pije, ne krade i tako dalje. I mi smo ga odmah prekrižili.
Što znači, bitno je da šta je u pozadini tog dijela, odnosno tog dunjalučkog cilja. Znači, ovaj imamo najveći cilj, to je na vrhu piramide. Drugi, odnosno ispod toga, je srednji cilj ili srednji ciljevi. Ovaj najviši cilj je jedan jedini. Na vrhu je jedan jedini cilj, a to je da ostvarimo taj stepen ubudijeta, da budemo istinski Allahovi robovi. Srednji cilj, u stvari, to je skupina ciljeva koji su u službi, odnosno hizmetu ovog najvećeg cilja. Pa recimo, kao na primjer, namaz. Namaz. Namaz jeste ibadet. Ali mi kroz namaz ostvarujemo taj svoj... Mi kroz namaz ostvarujemo taj svoj ubudijet. Ne možemo postići stupanj ubudijeta ako ne idemo, ako ga ne ostvarujemo tim stepenicama duhovnosti kroz namaz prije svega. Kao najvažniji ibadet. Imamo davu, pozivanje u Allahu subhanahu wa ta'ala. Imamo dobročinstvo prema roditeljima, čednost, odnosno očuvanje ili čuvanje od nemorala, bluda i tako dalje. Imamo neovisnost o stvorenjima i to su ciljevi, srednji ciljevi u životu. Drugim riječima, ovo sve što smo spomenuli, to su djela kojima mi izražavamo pokornost uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Odnosno djela koja je Allah naredio i koja voli. Znači, mi kroz ova djela uspinjemo se na taj vrh, a to je stupanj obudijeta i pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala. I ovo su primjeri, ibadeta, prije svega namaz i dava i dobročinstva, to su primjeri onog klasičnog ibadeta. I na kraju, treća vrsta ciljeva su oni mali ciljevi u životu. Mali ciljevi u životu, a u stvari to su sredstva. To su sredstva u službi ovih srednjih ciljeva. Pa da bolje razumijemo, navešću primjere. Recimo, imamo čednost. Spomenuli smo čednost kao neki srednji cilj u životu. I čednost, jel to je, da kažemo, djelo, odnosno stanje kojim želimo da dostignemo ubudije. Ako hoćemo biti pravi Allahovi robovi, moramo sačuvati čednost. E zato imamo male ciljeve. Kako sačuvati čednost? Brakom. Zato brak spada u ove male ciljeve u životu. A u nas to nekad obrnuto, jel? Brak je ispred svega. Tako da razumijemo da ovo znamo poredati u svome životu. Brak, znači, brakom možemo sačuvati čednost. I on je u službi ovog srednjeg cilja, to je čednost. Također, neovisnost o ljudima. I to nam je srednji cilj u životu, jer to je bitno. Čovjek, ako je ovisan o ljudima, ako se veže za ljude, onda se udaljava od Allaha subhanahu wa ta'ala. Ako se istinski oslanja na Allaha subhanahu wa ta'ala, on nastoji da postigne neovisnost o ljudima. Da ne ovisi o njima, da nije vezan za njih. E tu neovisnost možemo ostvariti traženjem halal posla i halal zarade. I to su mali ciljevi u životu. To su mali ciljevi u životu. Znači, brak, traženje halal posla, što znači da to ne mora biti dunjaluk, samo je bitan, ne mora to biti onaj dunjaluk zbog kojeg mi optužujemo ljude, jeli? Samo je bitan nijet i namjera. Što znači, kada hoćemo da se ženimo, neka nam bude nijet i između ostalih jedan od nijeta da sačuvamo čednost. Jer da bi mogli stići do onog vrha te piramide naše u životu, a to je obudije, da budemo istinski i pravi Allahovi robovi. Ako hoćemo da budemo neovisni o ljudima, a ovisni samo o Allahu, da se istinski na njega oslanjamo, tražit ćemo častan halal posao da bi zarađivali i bili neovisni o ljudima. Zato je pokuđeno u islamu da čovjek gleda od drugih da mu dadnu. Da mu dadnu novca, da ga opskrbe i tako dalje. Tako sebe ponižava. Zato se u jednom vjerodostojnom hadisu navodi da je poslanik alejselatu vesselam rekao, onaj koji mnogo traži od ljudi, obilazi ljude i traži im stalno, doći će na sudnjem danu, a na njegovom licu neće biti ni komad mesa. Izgubit će svoj obraz, svoje dostojanstvo. Jer onaj hadis kojim kaže poslanik alejselatu vesselam da čovjek uzme sjekiru i dode u šumu, nasjeće drva, pa to proda i obezbijedi, odnosno opskrbi svoju porodicu, bolje mu je nego da traži od ljudi, pa mu oni dadnu ili mu uskrate. Tako izgubi svoj ponos, svoje dostojanstvo.
Znači musliman, jedan musliman ne može živjeti bez preciznih ciljeva u životu, bez prioriteta, bez određenih ciljeva, jel? E sada malo rezimiramo ovo, onaj, rekli smo glavni i najveći i najuzvišeniji cilj u našem životu jeste kroz sve, sva ova djela i kroz srednje ciljeve i kroz srednje ciljeve, kroz ibadete i kroz male ciljeve, kao što je halal posao, kao što je brak i tako dalje, stjecanje znanja, i tu spadaju mali ciljevi, želimo da postignemo ono, onaj najveći uzvišeni cilj. Sad to sve trebamo podrediti tom uzvišenom cilju. Također neki jeli, islamski učenjaci kažu da čovjek u svome životu, jedan musliman u svome životu ima tri zadatka. A to je islahu din, islahu dunja, o islahu ahire. Prvo je da uredi svoju vjeru. Da uredi svoju vjeru. Da dovede svoju vjeru jel, u takvo stanje da bude jel, ovaj, prihvatljiva i da bude jel, onako kako treba. A kako sad možemo vjeru svoju urediti? Svoju vjeru koja je najbitnija u životu i na dunjalu koji vezana je za ahiret, uređujemo tako što ćemo urediti i učiniti ispravnim svoje srce. To je prvo pod jedan. Znači kad je u pitanju vjera, zadatak nam je da sredimo svoje srce. Kako ćemo srediti svoje srce? To ćemo raditi na dva načina. Prvo je da ga očistimo, da svoje srce očistimo od bolesti, onih duhovnih bolesti kao što je zavist, mržnja, kao što je oholost i svih drugih bolesti srca. To je prvi način da jeli, uredimo svoje srce. A drugi je da ga ukrasimo i ispunimo ljubavlju prema Allahu subhanahu wa ta'ala, tim duhovnim ukrasima. Ljubavlju prema Allahu subhanahu wa ta'ala, prema njegovom poslaniku alejhi salatu vesselam, prema Allahovoj knjizi, prema dobru općenito, prema dobru. Da posebno znači dijelima srca, da povedemo računa o dijelima srca. A dijela srca su tevekul, iskrenost, ihlas, istinski oslonac na Allaha subhanahu wa ta'ala, nada u Allahovu milost i nada u Allahov rahmet, strahopoštovanje, poniznost. To su ukrasi srca. Što znači, ako želimo da uredimo svoju vjeru, to nam je zadatak na dunjalku i to je jedan od ciljeva, trebamo, rekli da ponovimo, znači da svoje srce očistimo, da uredimo svoje srce tako što ćemo ga očistiti od zavisti, mržnje i svih onih negativnih osobina. Bez toga nema pravog muslimana. Ako u srcu jednog muslimana ima, da kažemo, oholosti, ako ima kibura, ako ima mržnje prema drugom bratu, ako ima zavisti, to nije pravi musliman. On jeste musliman, ali njegov iman je krnjav, dosta krnjav. Isto tako trebamo, kad smo srce sad očistili od tih negativnosti, trebamo ga ukrasti nečim. To kao kad očistimo neku prostoriju od starog namještaja, od prašine, prljavih jeli, tepiha, trebamo tu prostoriju, trebamo u nju donijeti nešto novo, nešto čisto, lijepo. Da bude ta prostorija mirisna i lijepa, udobna, ugodna. Tako isto u srce moramo ispuniti ljubavlju prema Allahu subhanahu wa ta'ala i ljubavlju prema dobru, poniznošću, iskrenošću, djelima. Ovo sve što nabrajamo nama je poznato, jel tako? Međutim, ovo se ne može ostvariti onako samo željom. Čovjek se mora truditi i ulagati trud, raditi dosta na sebi, na svome samoodgoju. Znači, rekli smo prvo, urediti svoju vjeru, to nam je cilj u životu. Pa smo rekli da to možemo raditi na dva načina. Urediti svoje srce, rekli smo kako. Pa sad, na drugi način, urediti, odnosno učiniti ispravnim svoje organe, koje nam je Allah stvorio, ruke, oči, jezik, uši, noge. A to je jednostavno, tako što ćemo se sustezati od harama i što ćemo izvršavati ono što nam je Allah naredio. Znači, ako hoćemo da uredimo svoju vjeru, da nam bude vjera kako treba, imamo srce, imamo naše organe na tijelu. Trebamo jedno drugo dovesti u red. Da Allah subhanahu wa ta'ala bude znači, s tim zadovoljan i da postignemo kroz to onaj stepen obudijeta. Drugi zadatak u životu nam je islahu dunija. Urediti svoj ovo dunjalučki život. Zar i to treba, jel? Smije li vjernik se posvetiti dunjalku?
smije i treba, jer Allah subhanahu wa ta'ala nije ga ovdje bez svrhe stvorio i nije ga stvorio samo da čeka smrt pa da se njemu vrati, ne. Vjernik treba urediti svoj dunjaluk i to će uraditi kroz pet stvari. Kroz pet stvari će mu urediti svoj dunjaluk. Jer musliman, jedan musliman, u njega je sve u redu, sve mu je uredno. I vjera, i dunjaluk, i ahiret. Uredit ćemo svoj dunjaluk pod broj 1 tako što ćemo urediti svoju vjeru, povezano je s ovim prvim gore. Urediti svoju vjeru. Jer nema urednog dunjaluka, urednog ovog dunjalučkog života bez uredne vjere. To nam je jasno, zato što prije svega islamski propisi, ibadeti i dobra djela, oni ulaze u sve segmente našeg života. I onog jel, što je dunjalučki i porodičnog i bračnog i međuljudskih odnosa, što znači da nema urednog dunjaluka ako nismo uredili vjeru prvo. Zato ne možemo imati ispravne komunikacije s ljudima, odnose s ljudima ako se ne držimo islamskih propisa. Ne možemo biti čestiti, ne možemo biti produktivni ako se ne držimo islamskih propisa. Zato je najvažnije urediti vjeru. Drugo, urediti svoj imetak. Urediti svoj imetak, kako? Tako što prije svega nećemo dozvoliti da nam imetak postane preokupacija u našem životu, da svoj imetak trošimo, da ga prije svega zarađujemo na halal način, da ga trošimo isto na halal način i da gledamo da udjeljujemo od svoga imetka u različite dobrotvorne svrhe. Tako ćemo urediti svoj imetak. Moramo voditi brigu o svom imetku, bez obzira koliki je. Također urediti svoju porodicu. To je treći način kako da uredimo svoj dunjaluk. Porodicu urediti tako da živi u skladu sa Allahovim propisima, jel, i da u porodici vlada ta islamska atmosfera. I četvrto, urediti zdravlje. Zdravlje je bitan, segment jedne opće sreće na dunjaluku. Ako je čovjek bolestan, nije zdrav, onda ne može ništa urediti, ni dunjaluk, ni svoju vjeru, ni svoj din, zato što je bolest jedno, da kažemo, izvanredno stanje. To je izvanredno stanje kada čovjek treba da se time pozabavi i da eliminiše uzroke bolesti. I zdravlje je jedna velika blagodat, jedna od najvećih blagodati nakon imana. To možemo slobodno kazati, a to najbolje znaju oni koji izgube zdravlje. Nakon vjere, zdravlje je najvažnije. I čovjek bi cijeli svoj dunjaluk dao da može kupiti zdravlje, da može vratiti zdravlje. I na kraju imamo društvo, odnosno zajednicu u kojoj živimo. Svoj dunjaluk ćemo urediti ako smo uredili svoj odnos prema drugim ljudima. Ako se odnosimo prema njima u skladu sa Allahovim propisima i ako smo korisni u društvu. Kad sve ovo spominjemo, vidimo da nekada vrlo često prosto shvatamo svoju vjeru, svoj islam. Mislimo da je to samo amen tu billahi wa rusuli. Nije. Vidimo da je islam jedna sveobuhvatna vjera koja ulazi u sve segmente života. I ako hoćemo postići jednu kompletnu sreću, jednu potpunu sreću, a sreći teže i svi ljudi, moramo urediti svoju vjeru i svoj dunjaluk. Naravno, ona vječna sreća je na ahiretu. I vjera je ispred svega, ali nikada ne možemo upotpuniti svoju ovu dunjalučku sreću mi kao muslimani, dok ne sredimo i svoj dunjaluk. Zato imamo primjera gdje se vrlo često žali na muslimane, kaže on je dobar musliman, klanja svaki vakat, i posti mjesec Ramazan, sam uči Kur'an, ali u odnosu prema ljudima nije dobar nešto. U odnosu u porodici nije dobar. Kada je u pitanju opća korist za društvo, i tu nije dobar. Što znači da on nije upotpunio svoju vjeru. Jer upotpunjavanjem ovih stvari mi u stvari upotpunjujemo svoju vjeru. I imamo treći zadatak, to je islahul ahire, a to je urediti svoj ahiret. Urediti svoj ahiret, a to možemo kroz sljedeće stvari. Prvo, iskoristiti
dozvoljene stvari i učiniti ih ibadetom. Ako hoćemo da postignemo ahiret, nije samo dovoljno da izvršavamo one temeljne islamske dužnosti, nego trebamo čak iskoristiti one dozvoljene stvari da bi postigli njima Allahovo zadovoljstvo, da bi ih učinili ibadetom, a i to možemo. Mubah, dozvoljena stvar može postati ibadet ako je činimo s dobrom namjerom. Pa ako hoćemo, recimo, idemo na večer malo ranije da legnemo s namjerom da se dobro naspavamo i da ranije ustanemo na sabah ili na noćni namaz, onda to naše spavanje je ibadet. Ako želimo, ako recimo jedemo zdravu hranu i trudimo se da se ne prejedamo s namjerom da budemo zdravi, da budemo korisni za sebe i za svoju zajednicu, da možemo ibadet Allahu učiniti, onda i to, taj objed i ta naša pažnja jeli, koju pridajemo hrani, i to ibadet. Pa čak i kao što se navodi u onom hadisu, pa i odnos sa suprugom je ibadet ako time ciljamo čednost, da se sačuvamo od nemorala. Tako da sve svoje dozvoljene postupke možemo učiniti ibadetom ako ih činimo s namjerom. Ako neki postupak naš nema namjeru, onda je to samo obični gubah, obično djelo za koje nemamo ni sevap, ni kaznu. Zato kaže, nedavno slušao jednog šeha, kaže, ljudi ne razmišljaju često o nijetu, koliko je bitan nijet. Sve što uradimo trebamo imati nijet, trebamo prije toga imati nijet, zato što je obično djelo, mubah, dozvoljeno djelo, može biti ibadet. Ulazimo u džamiju, recimo primjer, banalan primjer, razbacana obuća, i mi šta, hoćemo da poredamo obuću, uzmemo cipela, poredamo da ljudima ne smeta, s tom namjerom, i odmah smo učinili ibadet. Ili onaj primjer u hadisu da je sadaka, odnosno dobro djelo, ukloniti prepreku koja ono što smeta ljudima. Prepreku, nađemo bilo kamen neki, granu, bilo šta. Prije nego što uradimo to, radimo s tim da to ne smeta ljudima i uklonimo u stranu. Za sve imamo seva, pa čak i za osmije, odnosno dočekati, susreti svoga brata muslimana, nasmijana lica, i to je sadaka, i to je dobro djelo. Također trebamo tragati za djelima za koje je predviđena velika, odnosno mnogostruka nagrada, mimo farzova. I to je jedan put da popravimo svoj ahiret. Vidite kako islamski učenjaci, oni navode ovdje, treba klanjati posti, to se podrazumijeva. Treba klanjati, postiti, obaviti hađ, one temeljne islamske dužnosti, to se podrazumijeva. Ali jesmo li mi sigurni da ćemo s tim popraviti svoj ahiret? Ako uzmemo u obzir da činimo pored toga i grijehe i propuste i tako dalje. Zato oni preporučuju ove stvari koje su prije svega dobrovoljna djela. Da baš popravimo svoj ahiret, da ga zaštitimo, da ga ojačamo i učvrstimo. Tragati za onim djelima i činiti ona djela za koja je predviđena velika nagrada. A djela su jednostavna. Kao što je recimo duha namaz. Kao što je noćni namaz, makar dva rekiata noćnog namaza. Kao što je zikr, jednostavne riječi, samo jezikom. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi al-azim. La ilaha illallah, wahdahu la sharika, la lahu al-mulku, wa lahu al-hamdu, wa lahu ala kulli shay'in qadir. Sve su jednostavne riječi, jednostavne zikr, a velika nagrada. Sadaka. Pola marke, pola hurme, može čovjeka spasiti na ahiretu. Održavanje rodbinskih veza, posjetiti rodbinu, posjetiti prije svega bližu rodbinu, ambiđe, dajiđe, tetke i tako dalje, prije svega braću, ne govorimo o roditeljima, dobročinstvo prema roditeljima, sve su to neka djela koja na prvi pogled nisu zahtjevna, ali možemo dosta popraviti svoga ahireta i svoje mjesto na ahiretu kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Također kaže, tragati i činiti djela za koja će nam teći nagrada i nakon naše smrti. I to je bitno, ako hoćemo da popravimo svoj ahiret i stanje na ahiretu, tragati za onim djelima. To je trajna sadaka. Kao na primjer, da čovjek napravi javnu česmu ili vodu koju će koristiti i ljudi i životinje. Dokle Allah dadne. Možda i do sudnjega dana. To su veliki hajrati. Jer mi nekada, mi klanjamo, klanjamo cijeli svoj život i završimo, odimo Allahu subhanahu wa ta'ala i gotovo, djela prestaju.
a možda nismo dovoljno zaradili dobrih djela. Zato je bitno i da nakon naše smrti, da nam teku dobra djela. To je trajni ili ulog, ili vakuf, dadnemo nešto u vakuf, svoj metak neki, zemlju, objekat i tako dalje, koji se koristi u hajr. Napravimo školu, učestvujemo u izgradnji džamije, ako ne možemo izgraditi sami džamiju, odštampamo knjigu ili učestvujemo u štampanju knjige. Dali smo 5 maraka, 10. I to je trajna sadaka. Ne moramo dati cijeli iznos za štampanje knjige. I još što je jedna stvar koja je bitna, vezana je za porodicu, za djecu, jeste ostaviti za sebe odgojeno dijete, i to je trajna sadaka. Odgojeno dijete koje će za nas moliti za naše smrti i činiti dobra djela i za nas, a i sva njegova dobra djela koja on čini, i od toga imamo mi korist. Jer je on produkt naših djela, produkt našeg truda. Mi smo ga odgojili, podučili i on nastavlja da živi kao musliman. Mi od svakog dobrog djela imamo korist. Sve ovo što smo spomenuli ima uporište u jednom hadisu, odnosno u jednoj dovi, koja vjerovatno vama je poznata. Dova koju je poslanik alejhiselatu vesselam kaže: Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina. Allahu moj, popravi nam našu vjeru koja je naš oslonac, ono najvažnije u životu. Ono je li naše, da kažemo, naša zaštita, najvrijedniji kapital. Popravi nam to. A rekli smo, tamo imaju slahu dunja, urediti svoju vjeru. Kaže: Wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna. I popravi nam, uredi nam naš dunjaluk u kojem mi živimo, u kojem naš ovo dunjalučki opstanak. I to da nam uredi. Šta to znači? Da nam Allah dadne jedan lijep život, da živimo zdravo, da imamo nafake, da imamo porodicu, da živimo skladno, to je dunjaluk. I to je važno za čovjeka, jer nekada sve ove stvari, ako ne funkcioniraju u životu, čovjek to bude iskušenje ili izazov koji ga može slomiti, ugroziti njega, njegovu vjeru, ako mu dunjaluk nije u redu. Zato ako čovjek je recimo u nekoj neimaštini ili u nekim životnim problema s kojima ne zna da se nosi, to može ugroziti njegovu vjeru, nažalost. Jer recimo onaj hadis da je siromaštvo je blizu kufra. Što znači, siromaštvo može čovjek odvesti u nevjerstvo ako dođe do te mjere, ako čovjek ne može podnijeti to iskušenje. Kaže: Wa aslih lana ahiretena allati ilayha ma'aduna, i popravi nam naš ahiret, to mjesto našeg povratka, konačnog povratka. Pomozi nas u dobrim djelima, u svemu onome što će popraviti naš ahiret. Waj'al al-hayata ziyadatan lana min kulli khair wal maut rahatan lana min kulli shar. Kaže: učini život, jel učini naš život ziyadete lena min kulli hajr, da u njemu što više hajra učinimo. Wal meute rahate lena min kulli šer, a smrt rahatluk, jel da se odmorimo svakog zla. To jest, ako je život bolji za mene, a to je spominjeno u drugoj dovi, ako je život bolji za mene, podari mi život, gospodaru, da učinim još više hajra. Tako treba dobiti. A ako je već život zlo za mene, onda mi podari smrt. Ako je smrt bolja, podari mi smrt, da se razrahatim i odmorim od svakog zla. Prema tome, ovo su ciljevi koje jedan musliman treba da ima u svome životu, i ovako treba da uredi svoj život. Pogrešno je da se čovjek samo posvijeti ibadetom klasičnom. Hoću da ibadetim, da budem skroman, u smislu neću da se petljam u neke društvene aktivnosti, ne želim da budem društveno aktivan, ne želim da se uključujem u neke organizacije, u šta ja znam, ustanove, institucije u kojima mogu doprinijeti društvu općenito i muslimanskoj zajednici. To je pogrešno. Svako onaj ko može doprinijeti, ko može učiniti veći hajr i ostaviti iza sebe hajr neki, iza svoje smrti, treba da se uključi. Jer znamo da postoje hadis koji govori da su najdraži ljudi Allahu, ili najbolji ljudi su oni koji su najkorisniji ljudima. To nije slučajno rečeno. Što znači da na ovom polju, na polju, društvenom polju, društvu, zajednici, možemo dosta hajra zaraditi. Možda čak više nego u nekim ovim standardnim, klasičnim ibadetima. Nekada mi mislimo, jeste namaz je glavni stup islama.
i on je veoma bitan ibadet. Međutim, mi vrlo često obavljamo namaze onako, da kažemo, formalno. I vrlo često od naših namaza imamo veoma malo koristi, veoma malo. A nekada, možda ona jedna markica koju smo dali nekome i riješili mu njegove brige ili pomogli ga u tome, možda to može biti mnogo teže na vagi naših dobrih dijela, jer smo tu radili iskrenije. Ili smo nekome, jeli, otklonili te gobu, brigu i šta ja znam, nevolju, i onda Allah nama zbog toga otkloni nevolju na sudnjem danu. Zato trebamo gledati život jednog muslimana, odnosno islam, kao jedan sistem, cjelokupni sistem života, kao što smo vidjeli. I dunjaluk, odnosno i vjera, i dunjaluk i ahiret, sve to povezano. Također, još jedna bitna stvar, i neću više duljiti, jeste da musliman mora biti ambiciozan u svome životu. Mora biti ambiciozan. Ne smije se zadovoljavati nekim sitnim, da kažemo, mrvicama od dobra. Mora nastojati da i težiti velikim i uzvišenim ciljevima. Hoću da budem lider muslimana, hoću da budem islamski učenjak, hoću da budem bogati musliman, trgovac koji će pomoći općenito islam i hajr istinu, hoću da budem poznati, da kažem, graditelj koji će graditi i tako dalje, hoću da budem poznati dobročinitelj, da u svome životu imamo visoke ambicije, visoke ciljeve, ne hoću ja da budem obični Allahov rob. Pa i ovi su obični Allahovi robovi. I Abdullah ibn Mubarak je bio obični Allahov rob. I Gazi Husebeg je bio obični Allahov rob. I mnogi drugi, i Osman ibn Affan i tako dalje, ali su oni bili, da kažemo, i lideri, i bogataši, i trgovci, i ostavili su za sebe veliko hajra, ovu trajnu korist o kojoj govorimo. Zato uvijek trebamo imati u životu visoke ambicije. Ne ono, ja ću zikriti, istikfar i to je to. Nego trebamo imati u skladu sa svojim mogućnostima i sposobnostima. Naravno, nema svako iste mogućnosti. Ali Allah je raspodijelio te mogućnosti i vrijednosti, i svako treba da se da uloži svoj maksimum u onome što mu je Allah dao. Da bude od koristi prije svega za sebe, svoju porodicu i za zajednicu muslimana koji živi. I ovo je taj, ovo su ti prioriteti. Biti koristan za sebe, prije svega za svoju porodicu i koristan za zajednicu muslimana koje živimo. Znači, muslimani trebaju biti ljudi koji su čvrste volje, odlučnosti i visokih ambicija. Ne trebamo nikada dozvoliti da postanemo, da upadnemo u te društvene šablone življenja. Jednostavno idemo, uključimo se u tu kolotečinu i to nas nosi i mi usput, eto, malo klanjamo, malo zikrimo i to je to. Nego i trebamo imati zaista visoke ambicije. Samo takve ambicije su muslimane i muslimanski umet digli na vrh, da kažemo, dostojanstva i ponosa i vodstva. Kad su muslimani počeli da se zadovoljavaju sa onim sećijama i kahvama i rahat lokumama i sohbetom i muhabbetom, onda je palo, da kažemo, islamski umet je pao. Kad su se blaga nagomilala, kad se imalo svega, i onda te ambicije, ti visoki ciljevi su pali, muslimani su pali. Ovim ćemo završiti i molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nas učvrsti na pravome putu, da nam podari pravilno razumijevanje islama i da nas učini zaista od onih koji će popraviti i svoj din, svoju vjeru i svoj dunjaluk, živjeti kao muslimani i popraviti svoj ahiret kroz sva ona djela koja smo spominjali. I molim Allaha dželešanu da ove riječi koje smo včeras čuli budu od koristi svima nama, da budu podstrek, da malo preispitamo, da kažemo, svoj život općenito i da malo poredamo te ciljeve i prioritete u životu. Da vas Allah dželešanu nagradi što ste pažljivo i strpljivo slušali, i ako ima neko kakvih nejasnoća i pitanja vezano za temu, je to ostavićemo par minuta. Ako još malo dodati nešto, ako pogledamo historiju, odnosno siru poslanika, ali i salatu veselam, i ashaba, onih najpoznatijih, vidjet ćemo da su oni zaista
uredili svoj život ovako kako smo govorili, kako smo večeras govorili. Da su uredili svoj din, kroz sve ono što smo govorili, kroz one ibadete, ona djela i srednje ciljeve, da su uredili svoj dunjaluk, da su dosta toga ostavili za sebe, trajnog dobra, i da su na kraju uredili svoj ahiret, što je plod, krajnji plod svega ovoga, jeli, čemu smo govorili, življenja islama. Ako nema pitanja, da vas Allah zašanu i šanu nagradi. Subhanaka Allahumma bihamdike, ešhedu la ilaha ila ente, nestagfiruke, wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.